Ja mrzím ispodi mele. Asi melom ukrašava moj naše selo. Ali ne samo si melom, papa Štrumf. Ove crvene i zelene pelene podići će bebačevo raspoloženje do ushićenja. Sašio sam ih dovoljno za cijelu godinu. Kako divno doba godine. Cijeli svijet je ispunjen ljubavlju i blagdanskim oduševljenjem. Ove godine, dragi stari djedica Božićnjak, donijet će nam ono što želimo Azrijel. Već je i vrijeme da mi odgovori na moje pismo. Dragi djede, brade, sjede, cijele sam godine bio jako dobar dečko. Za Božić jako bih želio štrumfa. Kako sam bio jako, jako dobar, donesi mi 6 štrumfova. Tvoj vjerni, dobri Gargamel. Ma da, Azrijel, znam, svake mu godine pišem isto pismo, ali jednoga dana će popustiti. Treba biti uporan. E, gledaj ti sad ovo, Azrijel. Svake godine dobijem taj paket i svake godine on eksplodira. E, ove godine neću nasjesti na tu fo... Aj, meni, ti gnjusni štrumfovi, molim te, djedice dragi, donesi mi štrumfove ove godine. Djede brade sjede, molim te. Djede Božićnjak, djede Božićnjak, već mi je zlo slušati o tom čovjeku svake godine, svake godine on širi dobri duh darivanja po cijeloj zemlji, a davanje je čin ljubavi. Kako mrzim ljubav! Čuj me, djede brade sjede, ovog Božića ja imam poklon za tebe! Poljubac mržnje! Božikovinom pokri trijeme, tra-la-la-la-la, la-la-la-la-la, radosti i sreće vrijeme, tra-la-la-la-la, la-la-la-la. Joj, mene joj, svake godine moj popis dječica je sve duži i duži. Ove godine trebam 2 puta više igračaka za badnje veče, ali dobro. Znači 2 puta više dječjih osmijeha na božićno jutro. Ma što mi to ovdje imamo, mali psić? Sigurno ti je hladno i gladan si. Ništa ne brini, maleni moj. Ništa se ti nemoj brinuti, mamice. Ja ću se brinuti za tebe. Oh, dragi moj sine, voljela bih da i ti imaš lijep Božić kao i tvoji prijatelji. S bogatim božićnim ručkom i svim ukrasima. Ali sve što imamo tek je komadić kruha. Ali imamo jedno drugo. A to je najvažnije. A sad si malo odspavaj. Dragi djede Božićnjače, kako si mi ti? Ja sam bio prilično dobar dječak ove godine. Ne tražim ništa za sebe. Ali molim te, pomozi mojoj bolesnoj majčici. Volite Eljka. Ho, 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 djedice, ja imam poklon za tebe! Gle, tamo! Pa to je Matilda! Eno i mele! Da, gospod. Ne trebam mnogo. Samo malena grančica dovoljna je za poljubac. Uostalom, djed Božićnjak ne želi prekinuti božićnu tradiciju. Je li ovo dovoljno, gospod? Više nego dovoljno. Stiga, Štrumfa, što će Matildi Imela? Imela je simbol ljubavi, a to ona mrzi iz naduše. Oh, mon dieu, ona ima neki plan terribl. Idemo to istražiti. Ja mrzim istražiti. Kreni, kočijašu! Još jedna hrpa dječjih pisama. Kakva šteta što nemam hrpu patulja kada mi pomogne oko njih. Dragi djede Božićnjače, ove sam godine bio dobar dečko. Za Božić želio bi dobiti štrumfove. Ta je Gargamel. Svake godine traži štrumfove. A ja nemam blage veze o čemu on to piše. Čudan dječak. Uistinu jako čudan. Dobra večer, dobra ženo, i sretan ti Božić.
Ja sam vaša nova susjeda i došla sam s vama podijeliti malo blagdanskog ugođaja. Pa što više veselja, to bolje, kažem ja. Tko je to, papa Štrumf? Djeda Štrumfa, to je djed Božićnjak. On svaki Božić nosi poklone djeci. Ali po kvaga ta grozna Matild posjećuje? Sretan ti Božić. Pa sretan Božić i... Božić? Koga briga za Božić? Van, van! Od sada prosi negdje drugdje! Uspjelo je! Poljubac mržnje je upalio! Što? Vozi me kući, kočijašu! Brzo! Čiha! Ove godine neće biti poklona za klince. Ni ove i ni jedne više. Sira Štrumfa, vrhnja mleka, Štrumfa i krompira, Štrumfa i krompira, Štrumfa i krompira. O, Hazril, dragi, ove sam godine odlučio imati poseban Božić. Ja sam siguran da ću ovog Božića dobiti 6 štrumfova. Sira Štrumfa, vrhnja mleka, Štrumfa i krompira, Štrumfa i... Ne stanite, vi slinave štetočine! Bezvrijedna mala derišta. Sira Štrumfa, vrhnja mleka, Štrumfa i krompira, Štrumfa. Stiga Štrumfa, kada se grančica i mele otkine i spali, to znači da će poljubac biti korišten za zlo. Hoćeš reći kako je Matilda bacila urok na djeda Božićnjaka? Baš tako, majstore. Jadni mali psić, kako je djed Božićnjak mogao biti tako okrutan? Zato, Štrumfeto, što je Matilda začarala djeda Božićnjaka i on sad više ne može voljeti. A bio je tako slatki djedica. Zar mu ne možeš vratiti ljubav, papa Štrumf? Stiga Štrumfa, ne mogu. Ljubav mora doći iz njegove duše, ravno iz njegova srca. Ba, mislim da ću prespavati Božić i zaboraviti ovu ludnicu. O, mon dje, a tko će završiti igračke? I tko će ih podijeliti? Štrumfači moji, slažete se da vi svoje blagdane provedete radeći posao djeda Božićnjaka?